svi smo na njih ponosni, hrabri naši sportaši. Najbolji su u svemu, a zemlju imaju malenu. Od srca ih svi pozdravljaju, od starih do najmanjih, od bakica i djedica, sve do škola i vrtića. Duh je njihov poseban, veseo i radostan. Božje ime prizivaju, na terenu vide svi da su vjerni kršćani. Kada himna glasno krene, srce svakog jače bije, ruku stave na srce, glas im nebo razbije, za Hrvatsku ponos bije. Život nam uljepšaju, kada pobjedu donesu. Svi su kao jedno tada, radost cijelom zemljom vlada. Sve te naše kockice, lijepe navijačice, pjesma naša hrvatska stadionom odzvanja, a ponos uvećava. Kad igraju oni, infarkt prijeti, srce lupa, nema sjesti, svaka ta igra produžeci, uzbuđenje tlak diže, a iz mrtvih sve podižu. Lete kući sokolovi, a prate ih rafali. Dobro došli u domovinu. Hvala vama, junaci vi, medalju ste zaslužili. A na trgu i ban sam s konja se smješka. Srce mu jače tuče dok Hrvate gleda, dok se pjesma širila i pobjeda slavila. Ako ne znaš šta je bilo, u srcu im odzvanjalo i u borbi i igri snagu davalo. Na usnama svima pjesma ta, za pobjedu zaslužna. Kao i druga himna je, u srcu vječno ostaje. Thompson ih je dočekao, radost im je uvećao. Zajedno su pjevali i Bogu zahvaljivali. Pobjedu slavili, svi kao jedan. Brat do brata, Hrvat do Hrvata. Putem do Mostara